Hrvatskoj prilika za volontiranje ima sve više, naših je volontera sve manje. Julijeta i Romina probudile su Murter iz zimskog sna. Ekološke radionice za djecu pun su pogodak. Zaštita okoliša i poučavanje djece o tome jako su mi važni. To su vrijednosti koje je bitno znati i dijeliti. Romina, po struci profesorica tjelesnog odgoja, na otoku uz ekoradionice organizira i tečajeve plesa za mališane. Nakon što sam diplomirala, poželjela sam promijeniti nešto u svom životu i smatrala sam da je volontiranje odlična prilika da se usavršim. U posljednja dva desetljeća na Murteru je boravilo više od 130 stranih volontera. Njihov doprinos je izniman. Sadnje stabala, imali su akcije branja maslina na otoku, raznim lokalnim obiteljima, tako da oni stvarno naprave jedan velik posao. One pridonose razvoju lokalne zajednice, kreiranju više sadržaja za djecu i mlade na otoku. A na području cijele županije trenutačno je aktivno 40. Svojim su radom obogatili i društvenu zajednicu i sebe.